vidovitost. Da li je moguće razviti šesto čulo? Vidovitosti ili intuicija isto je. Obje riječi potiču od grčke riječi videti. Sigurno se svakome od vas do sada desilo da imate osjećaj da će se nešto dogoditi i upravo se to i dogodi. Ono što možda niste znali je da ako ste dovoljno otvoreni i vjerujete u sebe, možete raditi na razvijanju svojih sposobnosti. Vidovitost je sposobnost koju svako može da razvije. Pored redovnih čula koje svi imamo, vid, sluh, miris, ukus i dodir, postoji i šesto čulo, odnosno ekstrasenzorna percepcija, kako je nazvano u parapsihologiji. Ljudima sa šestim čulom je urođena osjetljivost na fenomene poput primanja i odašiljanja misli, odnosno telepatije i prekognacije, odnosno vidovitosti. Vidovitost leži skrivena u svima nama, ali mali broj ljudi može da je prepozna i prihvati. Najvažnija je vjera u sebe. Kao i kod svega ostalog, ako ne vjerujete u sebe, nećete ništa postići. Ako vjerujete u sebe, možete da razvijete ekstrasenzornu percepciju i ostale talente koje posjedujete. Uz mnogo truda, volje i vježbanja sve je moguće. Za početak morate da postanete svjesni da treba da primate poruke koje vam šalje svemir i energija koja je svuda oko nas. Nemojte okretati glavu kada vam intuicija kaže da će se nešto desiti. Da li ste ikada razmišljali o tome odakle vam to dolazi i zašto se to baš vama dešava? Kako ste se osjećali u tom momentu? Razmislite dobro o svemu tome i naravno vjerujte svojim osjećajima. Kako budete postajali svjesniji svojih sposobnosti, probajte da ih testirate. Probajte da razmišljate o tome kako će vas pozvati određena osoba i zadržite tu misao nekoliko minuta. Isprobavajte ovo nekoliko dana za redom i zapišite koliko puta vas je zaista ta osoba nazvala. Ima još jedna stvar koju ne treba zanemariti, a to su snovi. Oni nam veoma često najavljuju šta će se dogoditi samo ako smo spremni da to vidimo i prepoznamo. Vježbanjem do savršenstva. Vježbanje telepatije. Pokušajte da otkrijete tuđe misli. Za početak krenite sa prijateljima ili baš bliskim ljudima. Zamolite ih da zamisli neku riječ ili stvar, a vi pokušajte da osjetite šta su zamislili. Možda će im ovo u početku biti neobično da izvode ove vježbe sa vama, ali kada prvi put pogodite šta su zamislili, bit će im interesantno da vam pomognu. Jako je važno da se ne obezhrabrite ako vam odmah ne uspije. Potrebno je puno vježbe i želje da naučite ovu vještinu. Još jedan od načina vježbanja je da, na primjer, kada telefon zazvoni, prije nego što se javite, probate da pogodite ko zove. Probajte da gledate svoje kolege i osjetite kako se osjećaju. Na ovaj način postajete otvoreniji za psihičke informacije koje prolaze kroz vas. Otvorite se i poruke će same doći. Dopustite sebi da primite energiju i poruke. Čak i ako se desi da ne razumijete ono što osjećate, nemojte se zatvarati, već pokušajte da razjasnite o čemu se tačno radi. Kada se dogodi da se informacija koju ste primili pokaže kao tačna, probajte da zapamtite kako ste se u tom momentu osjećali. Ovo je važno da bi sljedeći put mogli da prepoznate osjećaj i da znate da primate tačnu informaciju. Obratite pažnju na sitnice. Ako ste sigurni da želite da se otvorite ovim osjećanjima, oni će se razvijati i postaćete osjetljiviji na njih. Što se više prepustite, to će vaša telepatija i vidovitost postajati jasnija i češća. Ako vam se sviđa ovaj video, idite na subscribe kanala, lajkajte video i podijelite video s prijateljima. Pišite vaše mišljenje o ovoj temi u komentarima i dajte nam prijedlog za temu novog videa. Podržite naš rad tako što ćete nas zapratiti na društvenim mrežama. Jednostavnom registracijom profila na našem portalu mi vam dajemo mogućnost besplatne objave članaka
na panelu za naše autore, gdje pišete naslov, tekst i odabirete sliku i kategoriju vašeg novog članka. Možete objaviti beskonačno mnogo članaka na razne teme. Svaki vaš objavljeni članak promovišemo na društvenim mrežama. Također, pojedini vaši članci se mogu naći i na našem YouTube kanalu. Dobrodošli ste u naš autorski tim i na naše društvene mreže. Sigurni smo kako svako ima nešto za objaviti kako bi i drugi mogli pročitati i edukovati se. Otkrijte sve pogodnosti koje nudimo i ne zaboravite, u potpunosti je besplatno.